Evo Veljko, nakon nekog izbivanja Cedevite, opet povratak, zašto, kako, je li Cedevita falila tebi ili si ti falio njoj više? Pa izgleda da je obostrano bilo. Slučajno se dogodilo, slučajno, znači nenadano, da nije bilo ovakvog početka sezone, sigurno da do ovoga ne bi došlo. Jedan dan me nazvao nakon poraza od Cibone, Emil, novi predsjednik kluba Tedeski, i pitao me bili preuzeo ovu ulogu. Malo sam razmišljao, nisam trebao baš previše, poznajem sredinu u mom gradu, tako da, kažem, nisam previše dvojio i sa radošću sam krenuo u neku novu avanturu. Novi predsjednik, novi sportski direktor, novi trener. Koji su planovi tog trojca? Pa, planovi su, znači, ići nekim drugim smjerom od ovoga koji je bio sada na početku ove sezone. Naročito, svjesni smo da će trebati vremena, da to nije lagano, međutim, imamo ideju. Možeš li reći koja je to ideja, o čemu razmišljate, okvirno ili ne? Ideja je jedna domaća Cedevita koja će donijeti puno koristi i klubu i hrvatskoj košarci. Predstavili ste dva nova igrača, Mustapića i Banića. Trebali smo se riješiti nekih igrača, napraviti neki rez. Njih dvojicu sam vidio skupa sa Slavenom da nam mogu pomoći. Gledamo neku domaćiju Cedevitu. Gledat ćemo prije svega na hrvatsko tržište i na regiju, jer ljudi van tog područja imamo već dovoljno.